Izgleda poput peke, pa je tako Zadrani i zovu. Košarka, ali i ostali sportovi napune čak 90% termina dvorane Krešimir Ćosić. Od svih arena, Zadarska je trebala najmanju potporu države. Mi smo ovu 2013. godinu, znači podaci su dostupni javno, završili sa 60.000 eura, oko 60.000 eura dobiti. Dobit se odnosi na cijeli sportski centar gdje je i bazen. Od ukupno 6 arena koje su puštene u pogon 2009. godine, uz sportsku dvoranu Krešimir Ćosić u Zadru, pozitivno posluju Porečka te Varaždinska dvorana. One u Osijeku i Zagrebu mogu pokriti trećinu svojih godišnjih troškova. U ljepotici slaništa, kako vole tepati zagrebačkoj dvorani, finale svjetskog rukometnog prvenstva 2009. s tribina je pratilo 15.000 ljudi. 4,5 godina kasnije, sve je manje događanja i posjetitelja. Upravitelj kaže kako je teško pridobiti zvučna imena za glazbene spektakle i da je gospodarenje ovakvim objektima velika borba. Nema tu isplativosti. Ove zgrade nisu ni zamišljene da bi bile isplative, ne mogu biti isplative. Znači, Zagreb je trebala ovakva zgrada, definitivno je trebala ovakva zgrada. Postajete jedan važni čimbenik na jednoj karti događaja. U bezizlaznoj situaciji nalazi se Spaladium Arena u Splitu. Uz poneki malonogometni turnir, posljednje događanje bio je koncert 11. travnja. Pokraj sportskog borilišta na Lori trebao je niknuti hotel, trgovački centar i garaža, no to se nije realiziralo. Godišnju ratu kredita za splitsku arenu od blizu 5 milijuna eura na 29 godina grad je prestao plaćati pred 2,5 godine, jer kompleks nije dovršen. Banke su naravno razočarane s tim, one su nas i pisanim putom upozorili da one to će smatrati povredom ugovora i da će podignuti tužbe, jer smatraju da su grad, a onda i država, jamci. Pravni stručnjaci kažu to baš i nije tako. Profesor Dejan Kružić, glavni pregovarač 2007. između grada Splita s ulagačima, tvrdi kako je njegova ideja financiranja dvorane podrazumijevala ugovor u kojem grad ne bi trpio nikakve gubitke. Banke nisu bile u pregovaračkom procesu. U pregovaračkom procesu su bili samo javni i privatni partner. Prema tome banke očito pokušavaju, videći da imaju probleme u naplati svojih potraživanja od privatnih partnera kome su i obećali i dali u konačnici određena novčana sredstva, prevali to kao teret svih građana Splita. No sada Splitu prijeti situacija u kojoj je već otplatio blizu 15 milijuna eura kredita, a na kraju bi mogao ostati bez sportske dvorane. Na sudskom ročištu 11. kolovoza odlučit će se hoće li Splitska arena otići u stečaj. Marin Veršić, Al Jazeera, Split.